Bismillahirrahmanirrahim. Sa imenom Allaha subhana, milostivog, samilosnog. Deveto, zabranjeno je oponašati mušrike, sa njima se poistovjećivati u njihovim obredima. Taman to čovjek ne ciljao. taman to čovjek šta? Ne ciljao. Ovo je bitno, braću, kod oponašanja nevjernika ne treba nijet. Čovjek se obuče kao što se specifično se oblače nevjernici. Ne treba mu nijet. On kaže, ja nemam nijet. To imaš li ti nijet ili nemaš, to je tvoje sva. Ako imaš nijet, to ti još gore. Ta ti je zulumatun ba'du hafeu kabad. Ta su tama jedna preko druge. A ako nemaš nijeta, opet si upao u šta? U oponašanje. Nema tu znači ni... Tako da čovjek ode tamo sa iskrenim nijetom, sve, nema toga. To je oponašanje. Tvoj postupak je oponašanje. Pa je čovjeku zabranjeno s tim da ako ima nijet da oponaša njih, to je onda pripada njima, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem.